Koliko curenje informacija, kako bi gledate ovo opravdanje HDZ-a da nije došlo do curenja informacija, vidimo da se i Školić i Šarić nadal ostavke nepostavljeno zapravo. Prvotni naš problem jest da mi imamo glavnog državnog odvjetnika koji je uspio za vrijeme parlamentarne kampanje izjaviti da nama europski tužitelj kao takav nije potreban. I to je ono što je nama zabrinjavajuće, jer se s takvom jednom izjavom prije samih parlamentarnih izbora glavni državni odvjetnik postavlja nad europsku instituciju koja bi trebala nadzirati dakle, određene procese i uvoditi što pravedniju, odnosno uspostavljati što pravednije društvo. Dakle, koincidencija da nije došlo do curenja informacije, da su baš u mjesec dana dvoje ljudi dakle, odstupili sa pozicija je vrlo malena, što stavlja prostoru za ovo što danas razgovaramo, a to je dostatan period da se u periodu do saznanja i dok im je javljeno, po onome što vidimo, da se unište svi dokazi, da se za onemogući bilo kakve istražne radnje, do kojih kada i dođe, zapravo nemate elemenata za podizanje određenih optužnica. Prema tome, ovo su sad eklatantni primjeri, dakle, da je vrlo vjerojatno došlo do curenja informacija iz određenih tijela, nije to prvi put u Hrvatskoj, a na kraju dana cijenu plaćaju građani, jer gledajte šta se događa da u jednoj iseljenoj Slavoniji mi radimo pristupne ceste i da se na temelju toga izvlače novci. Zamračenje novaca više nije toliko problem ljudima, jer su ljudi nažalost na to oguglali, ali ovakva jedna negativna selekcija koja se događa u Hrvatskoj dovodi i do gubitka života, što je najbolje pokazao primjer Jadrolinije prije mjesec dana. Prema tome, a da ne govorim, kada već je toliko briga našu vladu za lokalnu samoupravu kroz ovakva oporezivanja, da je grad Karlovac nacionalno, znači pitanje nacionalne sigurnosti građana Karlovca je ugroženo, jer je sa aglomeracijom koju financiramo iz europskih novaca, dakle uništen vodovod i vodootpadni sustav u Karlovcu, što ugrožava život građana i pitanje kada će doći do trovanja ljudi koji tamo žive i da je velika opasnost, dakle, Karlovčana i Karlovčanki svakodnevna, dakle, uopće što se tiče samog preživljavanja svaki dan. Prema tome, ovo je, da nije došlo do curenja, dakle, je mala vjerojatnost, a posljedice vidimo i sami, dakle, imali su prilike se pripremiti za akciju.